Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u Drito iz garaže. Alex Matić, vodeći hrvatski producent, nam je ukazao čast i s nama je danas u studiju. Dobio sam na mail nedavno tekst od jednog renomiranog poznatog tekstopisca koji će biti savršen za ovu našu dobu. Jel možemo mi to odgovoriti? Molim. Zašto? Pa nema bubnjara, ne možemo baš bez njega. Ja. Sad ćete bubnjara, molim te. Danas je sve to da kompjuterski riješi. Za novac, neki za 5 minuta slave, nekima moć opije glave, a neki žive tek iz zabave. Neki od nas puste materijalno da ispriča priču o njima. Poznajem tu otmjenu dosadu što čini nas nesretnima. Thank you.
nemoća, nije ovo za nas. Hvala na prilici, ekipa. To su naši mladi umjetnici, mladi glazbenici, uvijek svoji, drugačiji, buntovni, tvrdoglavi, beskompromisni. Zato ih i volimo. A vi, dragi gledatelji, ostanite uz nas. Drito iz garaže, gledate nas svakoga tjedna u isto vrijeme. Laka vam noć.